na neki način kraj našeg dijaloga, ali u stvari tek početak. Zadnja prezentacija, tema Europska unija, integracije, vanjska politika. Mi idemo po svom. Pokušavaju nam oduzeti koncentraciju, skrenuti pažnju na neke druge stvari. Uporni su u tome, ali nećemo se dati isprovocirati. Što ne znači da ne vidimo, da ne razmišljamo i da nismo svjesni kako se loše stvari događaju trenutno u Hrvatskoj. Ono što jamčim, ako dobijemo povjerenje, neće biti poigravanja s hrvatskim ustavom. Ono što jamčim, ako dobijemo povjerenje, neće se odgovarati radi izrečene riječi u obnašanju javne službe. Ako dobijemo povjerenje, znam da to u ovom trenutku nije glavna briga hrvatskih građana. Ali kazneni zakon i kaznena djela se neće mijenjati preko noći na temelju impulsa ili privatnih interesa i frustracija pojedinih ljudi, istaknutih članova stranaka, jer to tako ne može. Ovdje se ne radi o tome da ne postoji alternativa osim nas. Uvijek postoji alternativa. Uvijek postoji netko bolji. Svatko ima svoje vrijeme. Svatko ima svoju šansu. Ovdje se radi o tome da smo mi u ovom trenutku najbolji odabir. I dokazat ćemo da nismo slučajan odabir. A najbolji smo odabir zato jer jedino mi jamčimo stvarne istinske promjene. Promjene. Ne revoluciju, ne prevrat, ne udar na ustav, nego promjene, građanske, civilizirane promjene. Društvo koje se kreće, društvo koje je otvoreno, društvo koje ima dijalog sa svojim građanima, odnosno u kojem građani međusobno razgovaraju, ali i društvo i država u kojoj se zna reda i u kojoj se zna tko je odgovoran za promjene i za ono što je obećao. Društvo u kojem nema alibija. Društvo u kojem nema izgovora i država i administracija u kojoj nema izgovora za neuspjehe. I zato je ova tema o kojoj danas razgovaramo, vanjska politika i Europska unija, organski povezana s pitanjem odgovornosti. Kakve odgovornosti? Odgovornosti za nas same. Hrvatski kompleks. Kad kažem hrvatski kompleks, ne mislim na hrvatski etnički kompleks, nego na kompleks nas koji živimo ovdje na ovom prostoru, nas preko 4 miliona. Naš kompleks, naš izgovor godinama, generacijama je bio da ima tamo netko drugi tko nas tlači, tko odlučuje umjesto nas, tko je kriv za naše nedaće. To vrijeme je prošlo. To treba biti današnja poruka i to je poruka svega ovoga što radimo. To je poruka Europske unije. Nikada, uvjeren sam, nikada u novijoj povijesti Hrvatska nije imala čistiju situaciju. Bez obzira na svjetsku financijsku krizu, za svoje uspjehe bit ćemo zaslužni sami. Imamo veliku šansu, to je Europska unija. Za svoje neuspjehe, ako ih bude, a mi ih ne želimo, ali ako ih bude, odgovorni smo sami. To je taj kompleks o kojem govorim. Njega moramo preživjeti i odbaciti, kao zmija kožu. Riješiti ga se zauvijek. Dosta je više prebacivanja odgovornosti na druge. Ulazimo u Europsku uniju. To je za nas ogroman prostor šansi i afirmacije. Biće teško, biće nesnalaženja, biće gubitaša i dobitaša. Ali ona centralna nit koja se provlači je velika šansa za sve. Za sve koji žele raditi, za sve koji žele red, koji žele pravila, koji žele slobode, za sve koji žele bolje sebi odmah i svojoj djeci. Jer to je prostor reda. Gledajte, nismo od jučer. Nismo od jučer. Imamo nekakvu tradiciju, imamo nekakve institucije, imamo nekakvu povijest. Imamo nekakvu samosvijest i samopoštovanje. Na tome možemo graditi. Čeka nas oštra utakmica, jaka kompeticija u kojoj se igra po pravilima. Čeka nas ozbiljna birokracija. Birokracija u kojoj se zna reda i birokracija koja radi za dobrobit zajednicu u kojoj živi. Birokracija koja ne tjera strane investitore, koja ih ne tretira kao nekakve sulude tipove koji su došli nešto ukrasti ili prevariti. Birokracija koja provodi radno zakonodavstvo. Birokracija koja štiti radnike od onih, rekao bih možda, malobrojnijih poduzetnika, koji nisu tu da zarade i doprinesu, nego da iscijede i izvuku. Ali uvjeren sam, takvih je manjina. Tako Europa nas čeka. I u toj Europi nisu svi isti. Dakle, ovo za nas nije početak povijesti.
Naglašavam, u toj Evropi nisu svi isti. Postoje uspješni, postoje neuspješni. Postoje oni koji igraju po pravilima, postoje oni koji ih žele zaobići. Ja sam uvjeren da spadamo u ovu prvu kategoriju, ali za to je potrebno vodstvo. Za to su potrebne promjene o kojima govorimo. Za to je potrebno da se sami suočimo i da kažemo da, nama je mjesto među najuspješnijim zajednicama Evrope. Jer imamo za to pretpostavke. Tu smo, na ovom prostoru. Dovoljno dobri, dovoljno kvalitetni. Znamo šta hoćemo sa sobom i nisu nam krivi drugi. Nema više drugih. Sad smo ravnopravniji u toj zajednici evropskih naroda nego ikad do sada. Nikada nije bilo tako. Ni prije 50 godina, ni prije 30 godina, ni prije 100 godina, ni prije 200 godina. Uvijek je bila nekakva teška olovna kapa nad nama. Tog više nema. Ljudi koji će danas govoriti o ovoj važnoj temi su Vesna Pusić i Neven Mimica. To su ljudi koji imaju veliko znanje i iskustvo o stvarima o kojima će govoriti i koje će, uvjeren sam, uz podršku vas, nas i građana Hrvatske sutra i raditi. Sutra i raditi. Ali tu je još i veliki broj onih nepravedno nazivanih malih ljudi, a u stvari velikih pojedinaca koji će doprinijeti, koji će doprinijeti da Hrvatska bude uspješna, da bude brza, prilagodljiva, da zna što hoće. A takvih i u hrvatskoj državnoj upravi ima. I to je zadnja poruka u ovom uvodnom izlaganju. Ne dolazimo kao osvetnici s bilo kakvom maskom. Bilo je o njima riječi zadnjih tjedana i mjeseci. Dolazimo kao, vjerujemo, civilizirani i prosvjećeni upravljači koji znaju što je dobro za njihovu zemlju i koji su svjesni da smo mali i da nas nema puno i da među nama nema puno onih koji imaju znanja koja su potrebna. I da se ne možemo preslagivati i resetirati svake 4 ili 8 godina, svetiti, prebrojavati, jer to naprosto vodi u propast. Da moramo uzeti ono najbolje što Hrvatska ima i znamo gdje su ti ljudi. Oni i dan danas rade. Politika je politika. Ona dolazi i odlazi. Daje viziju, traži povjerenje, 4 godine komunicira sa ljudima manje ili više i nakon toga prolazi na testu ili ne prolazi. I to je na kraju sudbina svake politike. Sve velike političke karijere na kraju završavaju ovakvim ili onakvim neuspjehom. Osobnim, ali je bitno šta si napravio međuvremeno. Želimo napraviti velike stvari, želimo promjene, imamo ljude, treba nam podrška hrvatskih građana. A sada Vesna Pusić, živjeli!